Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Dragi poštovani slušatelju, dragi gledatelju emisije Pod križem, dobrodošao u još jednu. Danas me iznimno raduje što si ovdje s nama, što možeš razmatrati i slušati Božju riječ u kontekstu današnjega dana, blagdana svječnice, odnosno prikazanja Gospodinova u hramu i dana posvećenog života. Mi slijedimo trag emisije prošle srijede u kojoj smo govorili o svetome Pavlu. Kako da postanem to, pitam se ja, poput svetog Pavla, svjetlo svijeta, ta žarulja ovoga svijeta, svog ambijenta. Kako da postanem sol zemlje, ta soljenka u svojoj obitelji, u mjestu u kojemu živim, u kojemu djelujem. Zato se želim srdačno sada pozdraviti i radovati se zajedno s tobom u emisiji. Ja sam velečasni Branimir Budinski i danas ti želim otkriti koja je Božja volja za tvoj život u sjeni današnjega dana, dana posvećenog života. Svjestan sam da u svojim godinama ne posjedujem još uvijek mudrost kakvu imaju mnogi od vas koji me slušaju, a mnogo su stariji od mene. Znate kako je, stariji jednostavno posjeduju mudrost kao i današnji veliki starac Šimun koji je primio Isusa u hramu o kojemu smo slušali u današnjem evanđelju. Jednostavno mudrost ti pokuca na vrata tvojega srca s godinama, kroz životno iskustvo. Kome? Onome tko ponizno i ustrajno surađuje s Bogom. Nadam se da je kod vas tako, dragi slušatelji, jer ako nije, znaš kako je, onda trebaš se ozbiljno zabrinuti. Osim toga, kad si mlad, posjeduješ snagu, ali ne posjeduješ mudrost. A kad ostariš, stekneš mudrost, a izgubiš snagu. Iz te pozicije, na početku ove emisije, htio bih ti ispripovjediti jednu šaljivu zgodu o životu u 2-3 minute. Ne dulje. Ima i vas mlađih koji slušate ovu emisiju, ima vas i srednjih godina, ima vas starijih. A vi stariji ćete vidjeti možete li se složiti s ovom pričom. Kaže ovako. Prvoga dana Bog stvori psa. Reče mu, sjedit ćeš cijeli dan kod vratašca svoje kućice i lajati na svakoga tko bude prolazio. Dajem ti, evo, 20 godina za to. Toliko ćeš živjeti kao pas. Kaže pas Bogu, oprosti Bože, ali to je malo predugo ipak za sjedenje i lajanje. Dosadit će mi brzo. Ja tebi, evo, lijepo vraćam 10 godina. Neka mi ostane samo 10. Bog se složi i kaže, ok, dogovoreno. Tako završi prvi dan i dolazi dan drugi. Drugi dan Bog stvori majmuna i reče mu, majmune, zabavlja ljude i radi razne trikove kako bi ih nasmijavao, a zato ću ti dati 20 godina života. Majmun pogleda Boga i kaže, ajme, kako plitak i srpljujuć majmunski život. Da radim trikove i zabavljam ljude 20 godina. Nema šanse. Čuj Bože, pas ti je vratio 10 svojih godina. Ja ću učiniti jednako tako. Bog ga pogleda i kaže majmunu, ajde, ok, uzimam ti 10 godina nazad, neka ti bude 10. Tako završi drugi dan i krene dan treći. A trećega dana Bog stvori kravu i kaže joj, kravo, bićeš na velikoj livadi pod suncem, telit ćeš teliće, tu je i bik koji će ti u tome pomoći.
Odgajat ćeš ih da uzrastu i sami počnu davati mlijeko za stočara koji će vas nazirati. Za to ti dajem 60 godina života. Kaže krava Bogu, čuj Bože, nije li moj život takav malo pretežak za tolike godine? Tko će to sve trpjeti, te teliće i bika, tog stočara pod tom žegom dana? Ti želiš da ja živim 60 godina? Ajme meni. Ajmo Bože ovako, daj ti meni 20 godina, a ja tebi vraćam velikodušno ostalih 40. Može? Kaže Bog, slušajući kravu, okej, složi se s njenim prijedlogom. I tako svane i četvrti dan. Četvrtog dana konačno Bog stvori čovjeka i reče mu, čovječe, jedi, spavaj, igraj se, vjenčaj se, uživaj darovani život. Zato ti dajem 20 godina. Čovjek pogleda Boga onako ispod oka i reče mu, što? Samo 20 godina za sve te predivne stvari. Kako ću to sve stići? Bože, ajmo ovako, imam prijedlog za tebe. Ako smijem. Kaže mu Bog, reci. Evo, reče čovjek, uzimam 20 godina života koje si mi dao, no budi dobar i daj mi 40 godina života koje ti je vratila krava. Znaš, uzeo bih i onih 10 godina života koje ti je vratio majmun. Ali te molim, Bože, da mi dadeš još i onih 10 godina koje ti je vratio pas. Ukupno 20 plus 40 plus 10 plus 10, bilo bi 80 godina. Može? Bog sluša čovjeka i posluša na kraju, ali onda mu kaže, dogovoreno, neka bude. I kaže priča na kraju ovako. Prvih 20 godina svojega života jedemo, spavamo, igramo se i uživamo svoj život. Sljedećih 40 godina patimo pod suncem, radimo, mučimo se kako bismo proizvodili to mlijeko, tu hranu, uzdržavali svoju obitelj, zadovoljili poslodavca. Nakon 60. godine, narednih 10 godina izvodimo trikove, nasmijavamo i zabavljamo djecu i unučad. A posljednjih 10 godina sjedimo ispred vrata kuće, iza zatvorene ograde i lajemo na sve koji prolaze. Evo, poštovani slušatelju, prvo sam ti objasnio kakav je tijek ljudskog života, doduše na jedan komičan način, ali onaj tijek koji često gledaš kod svojih susjeda, obitelji, prijatelja, o da. Međutim, taj način života ne mora postati tvoj. Tako proziran, malen, Bog te poziva na mnogo veći, puni, plodonosni, radosni život. A taj se život krije gdje? U otkrivanju i vršenju Božje volje. A koja je to njegova volja za tebe? Otkriću ti odmah nakon našeg kratkog glazbenog predaha u kojemu ćemo pozdraviti tebe i sve one koji slušaju pod okriljem mjeseca i zvijezda ove večeri ovu emisiju Pod križem. Thank you.
Dobrodošao, dragi slušatelju i gledatelju, u još jednu emisiju Pod križem, u kojoj ćemo otkrivati Božju volju za tvoj život u svjetlu današnjeg blagdana svječnice, kada slavimo i dan posvećenoga života. S vama je veličasni Branimir Budinski. Moje iskustvo na kraju možemo reći ove trilogije, jer već smo treći put, ako ste primijetili zajedno, kada smo prvi naš susret posvetili slušanju. Kako ti slušaš tu Božju riječ? Ona tebi nešto govori, daje ti jednu poruku. Da li ju čuješ? I vidjeli koje su to prepreke i koje mogućnosti da svladaš te prepreke kako bi čuo autentično tu riječ, jer se u njoj sadrži ono što je tebi potrebno. Ona sadrži poruku koja je potrebna da vršiš njegovu volju. Zatim smo u drugoj emisiji to utjelovili u jednom gigantu, evangelizatoru, svetome Pavlu, apostolu. I vidjeli kako ona biva živa među poganskim narodima. A danas to iskustvo koje ti želim predati nije niti 1% onoga što ti želim, ali u ovome je srž svega, sve poruke koju dajem ljudima, moga svećeničkog poslanja, onoga što moj poziv jest. I želim to predati tebi, tebi pomoći da, makar u ovom kratkom vremenu koje nam je dano, i ti otkriješ Božju volju za svoj život. Zato ti predlažem da zapisuješ. Neću ponavljati stvari, ali ovo što ću danas predati je zaista jezgra svega onoga što tražiš po portalima, što slušaš, što želiš pronaći među rodbinom, prijateljima, u knjigama. Mogu ti reći jednostavno, ovo je osnovna oprema svakoga tko se želi posvetiti i moći ostvariti Božju volju. A na to si bez sumnje, dragi moj slušatelju, i ti pozvan. To je njegov plan s tvojim životom. Jer ako nisi vršio njegovu volju, onda si fulao život. Prije svega, rekao bih ti jednu stvar na koju trebaš obratiti pozornost. A to je da pravi kršćanin više vodi računa o tome da postane veći čovjek, da raste u mudrosti, spoznanju riječi, nego o tome da bude perfekcionist. Zato bih htio početi s tom opasnošću koja se može sada roditi u tvome srcu. Da idemo nekakvom perfekcionizmu, da moraš biti savršen. Ne. Htio bih ti predati 3 osnovna alata koja su ti nužna kako bi postao bolji, veći vjernik, rastao u toj mudrosti. A koje sam alate ja integrirao u svoj život, jer bez njih ne mogu biti svećenik. Prvi alat koji ti je potreban jest samopouzdanje. Iznenađuješ se. To je prvi alat. A zašto ti je on potreban na prvome mjestu? Ne vjera. Ne predanje, ne znam kakvi mehanizmi pružanja Gospodinu dobrih djela, nego samopouzdanje. Jer ono ti daje da postaneš uvjeren u sebe, u ono što ti želiš, u svoje planove, u svoje želje, u ljude kojima si poslan. Ono što Bog želi od tebe, a prvo je, jest su tvoje želje. Dakle, tvoj prvi korak nije da se pitaš što Bog želi onda za mene. Evo, veličasni Branimir mi govori o Božjoj volji, o tvojoj volji za mene. Što ti, Bože, želiš? Ne, krivo pitanje. To je tek drugi korak. Prvi korak je: Bože, što ja želim? Koji je plod ispravne upotrebe ovog alata? Uvijek isti. Ljudi ti počnu vjerovati. Imaju povjerenja u tebe. I ovo je jako važno. Zašto? Zato što ti često puta misliš, potrebno je imati nekakvu karizmu, poput eto starca Šimuna, koji je ipak stekao toliko povjerenje od Marije i Josipa da donesu Isusa baš k njemu, poput svetog Pavla, kako bi ja postao pravi otac, majka, svećenik, učitelj. Evo, naš koncept razmišljanja kreće od toga
da trebamo biti karizmatici. Eto, nekome je dano, nekome nije, šta ćeš. Pa onda gledaš pokojnog Tomislava Ivančića, pa onda čuješ fra Zvijezdana Linića, njegove snimke i opasnosti si misliti, to je jedna zadanost. To je dio njihove naravi. Kad ih gledaš, slušaš, takvi su se rodili. Ne, nisu. I zapamti vrlo dobro. Samouvjerenost, samopouzdanja je jezgra karizme. Ne obratno. Nije karizma temelj samopouzdanja. Što želim time reći? Kada vidiš nekog karizmatika, nekog oca obitelji, nekog menadžera, svećenika koji ima plodove, koje mu ide, vidiš da u centru njegovog života stoji samopouzdanje, povjerenje prema sebi. Evo, tvoja je želja prva biti izvrsna majka, baka, supružnik, pun samopouzdanja, karizmatičan. I onda se nameće pitanje kako ćeš to razviti. Jedini način da to postaneš, poštovani slušatelju, jest da učiniš nešto što do sada još nikada nisi učinio. Da izgovoriš, usudiš se izgovoriti nešto što još do sada nisi. Uđeš u odnos s ljudima s kojima još nikada nisi ušao u odnos. Sjetite se svetoga Pavla. Govorim ti zapravo o njemu. A što ubija samopouzdanje, samouvjerenost? Ubijaju loša slika o sebi. Takve osobe vidimo kod djece koja brzo odustaju od onoga što žele postići, tko žele postići u životu ako nemaju samopouzdanje. Dakle, loša slika o sebi. Drugi ubojica samopouzdanja koje ti toliko treba u prvom alatu je strah. I sad ću ti reći jednu veliku istinu vezano za tvoje strahove u okviru tvojeg obiteljskog života, ambijenta na poslu, na nekome druženju. Tvoje samopouzdanje ne rađa se onda kada vidiš da si u pravu oko nečega, nego onda kada se ne bojiš biti u krivu. Zapiši to dobro u svoje srce. Jer vidiš, moja služba župnika je takva da sam ja svaki dan prisiljen donositi velike odluke. Svaki dan. I vjerujte mi, mnoge od tih odluka nisu dobre. Mnoge od njih pogriješne su. I kasnije vidim da sam krivo rekao, odlučio, savjetovao tu gospođu u svetoj ispovjedi. Krivu odluku donio oko nečega u pastoralu. Napravio jedan potez koji više ne mogu povući. I znate što? To me uopće ne brine. Niti jedan krivi korak. Niti jedan neuspjeh me ne brine, ni najmanje. Znaš zašto? Jer ga se ne bojim. A za to mi je potreban jedan podalat. Jedan Schraffenziger, onaj križni, a zove se riskiranje. Rizik je jedini filter pomoću kojeg mogu osloboditi samopouzdanje. A znaš li kako se zove smrtni neprijatelj riskiranju? Oholost. Oholost je onaj filter koji ubija i najmanju česticu samopoštovanja, samopouzdanja. Oholi ljudi, oholi kršćani su oni koji nemaju ni osobni, ni identitet zajednice, jer su sebični. Treći prigušivač samopouzdanja, osim lošeg mišljenja o samome sebi, slike o sebi, zatim straha, jest mišljenja drugih o tebi. Što će drugi reći? Tvoj pogled usmjeren prema očekivanju drugih. Ovo jedino do kraja će do kraja tvoje samopouzdanje. A zašto očekuješ toliko što će drugi reći? Zato što ovisiš o njihovom mišljenju. Više poštuješ ono što oni kažu spram tebe i tvog odnosa s Bogom, nego vlastito mišljenje. Što će si neko misliti? Kako će reagirati? Ma koga to briga? Drugi nemaju pravo na tebe. Nemaju pravo na tvoje mišljenje, manipulirati tobom. I tu ćeš istinu spoznati tek kada imaš
samopoštovanje. Tek će i tada oni tebe prihvatiti, cijeniti, prestat ćeš biti njihova žrtva, prestat će te htjeti kontrolirati. Imam jedno pitanje za tebe. Znaš li zašto djeca u vrtiću, u školi, vi ste to sami vidjeli već sigurno više puta, vole gaziti mrave, žohare? Odakle to neprijateljstvo, ta mržnja prema mravu? Ti vidiš tog mravca, žohara i preskočiš ga, zaobiđeš. A oni se natječu ko će ih više zgaziti. Kako to? Dijete ne gazi mrava zbog mržnje, jer ga ne voli ili mu smeta. Ne smeta mu na putu, nego zbog osjećaja nadmoći nad mravom. I slušaj me vrlo dobro. Ljudi će te gaziti samo onda kada vide da to mogu činiti. Ne ako si im nešto nažao učinio, ako te ne vole, ako si im stao na put. Ne. Nego ako vide da imaju priliku koju si im ti dao, ti dala na pladnju. Kada se meni kao svećeniku jedna žena žali kako ju muž ne poštuje, kako ju vrijeđa, kada se jedna svekrva meni žali kako se snaha loše odnosi prema njoj, jedna učiteljica mi se znala žaliti kako se učenici loše odnose prema njoj. Ma do toga nije došlo preko noći, draga moja, jer si mu ti to dopustila. I ne radi se o tome ko je kriv u braku, u nekom odnosu. Radi se o tome da ti gazi jer ima priliku za to. Muž te gazi jer ima priliku. Ne jer isprovociran, jer si sagriješila. Daleko od toga. Kolike žene su stvarno zlato, ništa ne učine, nažao, svome mužu. Ali upravo jer strah, taj učitelj, tog učitelja postane veći od njih, postaju žrtve. Ne svojim postupcima, to ne izazovu, nego svojim strahom. Kolike žene danas ostaju uz agresora u kući upravo zbog straha? Onda to opravdavaju nekakvom brigom, žrtvom, ljubavlju. Ne, straha. Jeste li ikad u školi primijetili kako su često puta oni jači dječaci i za glavu viši od drugih upravo predmet zlostavljanja? Ono, može ih pomesti jednom rukom, ali nemaju snage za to jer živi u strahu. A ovi koji ga zlostavljaju vide da je paraliziran strahom. Taj mali nestao u strahu. Evo i sam sam bio žrtva straha. Prvo žrtva straha, a onda onih koji su me pokušali zlostavljati. I to je ono što čini strah u tvome životu, duhovnom životu. Uzima one mudre, Božije, dobre, zdrave stvarnosti tvoga duha koje ti trebaju i čini ih lošima, nezdravima, nenormalnima, kancerogenima. Od čira na želucu razvija duhovni rak u tvome želucu. Od tvojeg osjećaja manje vrijednosti paralizira te potpuno. I zato nisu tvoji dnevni neuspjesi, poteškoće, problemi ono što te pobjeđuje, nego nedostatak samopoštovanja, to te pobjeđuje. Jedan mudar otac, svećenik, kršćanin, koji je pun samopouzdanja, zna i čini onima oko sebe jasnom činjenicu da zna. Vi koji ste stariji, sjećate se one zgode s Borisom Jeljcinom, 91. kad se popeo na tenk i pridobio na svoju stranu vojnike, cijeli narod. Kada je 19. kolovoza 91. ispred Moskovske bijele kuće, Boris se Jeljcin popeo na tenk i bez straha od reakcije vojnika se obratio nezadovoljnim prosvjednicima, pučistima i pozvao Ruse da se vrate u normalno stanje, da zemlju vrati u normalno stanje. I to je emitirano na javnoj državnoj televiziji. Boris Jeljcin je, jer je imao samopouzdanja, puč okrenuo na opačke. I one koji su išli protiv njega tenkovima, okrenuo u svoju stranu ljudi. Jer je imao samopoštovanje. Gdje ga ti imaš kao kršćanin? Drugi alat
za posvećivanje tvoga života koji ti danas nudim jest hrabrost. Vidiš, nikad nećeš sresti u životu hrabru osobu, a da istovremeno nije puna samopouzdanja. Temelj hrabrih je samopouzdanje. Dakle, prvi alat ti je preduvjet za ovaj drugi. Tko je hrabar čovjek? Ne onaj koji se tuče po stadionima, koji se nadmeće u osnovnoj školi kao onaj koji je prvi u svemu. Ne, ne, taj ima malo drugih problema sa rješavanjem svojih frustracija i zapravo baš strahovima. To nije hrabrost. Jer nijedna hrabrost nije urođena, kao niti samopouzdanje. S time se nitko ne rađa, da se odmah razumijemo. Nitko. Niti s trećim alatom koji ću ti malo kasnije otkriti. Međutim, prije nego nastavim s ovim drugim alatom, pozivam te da se prepustiš sada našoj glazbenoj stanci, koja je zapravo pozdrav našoj nebeskoj majci. Želimo ne samo tebi, nego želimo i našoj nebeskoj majci zaželjeti dobru večer. Dobra večer uzvornita. Dobra večer. Poštovani slušatelju i gledatelju, dobrodošao još jednom u emisiju Pod križem. Iznimna mi je radost biti s tobom danas. U emisiju u kojoj ti želim predati tri osnovna alata, nužna, neizostavna, kako bi posvetio svoj život i otkrio Božju volju za nju. Prvi alat je bio samopouzdanje. To ti je prvi alat koji ti je potreban. A mi smo sada nastavili s drugim, koji se zove hrabrost, koji se nastavlja na samopouzdanje. Dakle, ono je, samopouzdanje je temelj. Tko može postati hrabar? Reći ću ti samo onaj koji je spreman napustiti ono što mu je poznato. Sjeti se svetoga Pavla. Naime, ono što poznaješ, i što si već ostvario u svom životu kao dijete, student, kasnije kao majka, ja kao svećenik, ometa ono što možeš postati. To ti je neprijatelj onoga što možeš postati. Tko možeš postati? Ako se uhvatiš samo za to. Mi želimo da ti to postane saveznik. Jer znaš kako je. Tvoj život se širi ili skuplja ovisno o proporcijama tvoje hrabrosti. Samo jedan hrabar tvoj čin potiče domino efekt ostalih hrabrih čina u tvome životu. Ali važan je taj prvi. Zato hrabrost nije čekanje da strah prođe. Život kršćanina čekanje da prođe korona, da me prođe napast.
da nestane. Ne, jer neće nestati nikada. Nesigurnost, neizvjesnost u budućnost, u životu jednoga oca, obitelji, nikad neće proći. Ne radi se o tome, nego se radi o tome da zato i jesi pozvan biti kršćanin. Jer kršćanin je vođa. Ponavljam, tvoji uspjesi su tvoji neprijatelji. Ajde da ti objasnim to. Kao župnik, kao vođa vjernika koji su mi povjereni, ja sam svaki dan vrlo nesiguran glede rasta ili pada vjere svojih župljana. Isto tako spram tebe koji me sada slušaš ili me gledaš. Oprosti, ali ja živim veliku dozu neizvjesnosti, straha da nešto krivo ne kažem. Straha o sutrašnjici župe, ekonomije. No sve to ne može poništiti moju hrabrost. I zato me sada slušaj vrlo dobro i upiši u svoje srce ili u teku ako imaš. Hrabrost je ona koja me potiče da te ljubim, a ne sigurnost. Jer vjeruj mi, onog trenutka kada budem siguran u to da ljubim svoje župljane, prestat ću ih ljubiti. U to budi siguran. Onog trenutka kada kao majka budeš sigurna da ljubiš svoje dijete, kako si mu sve pružila u životu, ljubav prema njemu samo će ti skliznuti iz ruke. Zato oprez. Hrabar čovjek živi, radi, odgaja djecu, ljubi pred licem straha. Osjeća odvratan zadah straha, uvijek. Ali nije njegov rob, nije rob straha. Sveto pismo, mogu ti priznati, nije nikada navelo, ni u jednom retku, da hrabrost i strah ne idu zajedno. Kad kažu, evo navladaj strah pa ćeš imati vjeru i bit ćeš hrabar, ne. Oni uvijek hode zajedno. Mnogi hrabri čini velikih biblijskih likova upravo su učinjeni pred licem straha. Abraham, koji se bojao izlazeći iz doma očinskog, kamo to ide? Bože, šta je? Noa, Estera, koja je trebala učiniti veliki podvig za kraljevstvo Izraela. Kralj David, da ne govorim dalje. Sveti Pavao, koji je gigant, rekli smo, koji je utjelovio sve ove alate, postao miljenik Božji i izvršio Božju volju za svoj život. Znate šta kaže? Pazi što kaže u djelima apostolskim Sveti Luka. Kaže za Svetog Pavla. Kaže, a sad evo okovan duhom idem u Jeruzalem. Što će me u njemu zadesiti, ne znam. Osim što mi Duh Sveti u svakom gradu jamči da me čekaju okovi i nevolje. Ali ni najmanje mi nije do života. Samo da dovršim trku svoju i službu koju primih od gospodina Isusa, svjedočiti za evanđelje milosti Božje. Pazi, sve što čini, što evangelizira, što trpi, živi u neizvjesnosti. Kako ćeš ti znati pobjeđuje li tebi strah ili hrabrost? Tko će pobijediti od dviju zvijeri koje pustiš iz kaveza, a jednako su jake, te ih vratiš u kavez, jednu izgladnjuješ, a drugu hraniš mjesec dana najboljom hranom, pa ih opet pustiš da se bore, koja će pobijediti? A ona koju hraniš. Ono što ti trebaš je hraniti vjeru, a izgladnjivati strah. To je nije pitati se, to dobar duhovnik zna savjetovati. Odakle strahovi? Kako ih se riješiti? Kamo me vode? To je česta zabluda s kojom ljudi dolaze na ispovjed. To nisu pitanja koje si trebaš postavljati. Takve misli samo će te onesposobiti. Kao lava u kavezu. Znate zašto treneri lavova donose tronožac? Stave ga na jednu stranu, a onda ih dresiraju.
zato da ga paraliziraju. Jer onda lav ne zna s koje strane prijeti neprijatelj. Tvoje je hraniti hrabrost, a vrata hrabrosti otvaraju se uvijek iznutra, nikada izvana. Ja te nijednom riječju, poštovani slušatelju, gledatelju, poticajem ne mogu učiniti hrabrijim. Svog župljanina, ti svoga sina, ne možeš, ni svoju kćer. Zato što nitko osim onoga tko treba postati hrabar ne može otvoriti ta vrata, on to mora sam. Sada ću pred vama otkriti malo i svoju intimu. Naime, u ranim godinama svoga svećeništva, a svećenik sam od 2009. Silno sam radio na tome da me ljudi zavole, da me prihvate, kao što ti hoćeš da te sluša, prihvati tvoja kćer, suradnik s posla, tvoj šef. I mogu ti ispričat brojne događaje, odluke koje su bile pogrešne samo zato jer sam bio uvjetovan tom svojom željom, da me ljudi prihvate. Nisam htio ništa loše, samo jednu simbiozu, jedan mir sa svojim župljanima, da lijepo surađujemo, da imaju lijepo pozitivno mišljenje o meni, da su svi sretni, da se svi smiju, raduju. Toliko kompromisa odvelo me u krive odluke, samo zato da bih dokazao i nahranio svoje samopouzdanje koje je bilo vrlo nisko. Ali to nije bio put. I nikada nisam mogao donijeti jednu veliku odluku, a da ne budem uvjetovan mišlju tko će što reći, kako će se osjećati, hoću li nekoga povrijediti, što će si tko misliti. Jedno smetlište puno kompromisa, jedan smrad i ništa više. I ti mene sada slušaš, gledaš me. Ali mogu ti reći da ne slušaš i ne gledaš onog Branimira od prije 13 godina. Hoćeš li čuti što ti Branimir iz 2009. godine ima za reći? Slušaj pozorno. Jesi vidio? Jesi čuo? Nisi. Zašto nisi? Zato jer tog Branimira više nema. Taj ne postoji. Ono što ja mogu reći svojim župljanima u propovjedi, evo tebi sada, koji me gledaš, koji me slušaš, mogu ti izravno govoriti u oči i govoriti takvom slakoćom, a da i ne trepnem, da ne mislim o tome što ćeš si misliti. Zašto? Zato jer do ovoga tko sam danas, nisam došao po nekim molitvama samo, po nadahnućima koja su padala s neba, po pljesku onih koji me slušaju. Ne, nego samo po onim trenucima i događajima koji su me doveli do toga, stavili pred tebe i pitali me, hoću li biti vođa ili klaun? Biram li voditi te k istini, k Bogu, kakva god cijena bila, ili biram paradirati, zabavljati, imati predstavu, čuvati dobru sliku o sebi pred župljanima. I svaki put kada sam izabrao ovo drugo, imati dobru sliku, pa eto da se netko ne povrijedi, ne uvrijedi, da se ne osjeća loše, izdao sam i tebe i svoje poslanje. Na jednak način, ako se budeš pitao što će si moja kćer misliti, što će moja rodbina misliti na ovaj potez, nikad nećeš postati hrabar. Nemoj izdati ono što jesi, tko si pozvana biti. Moje poslanje od Boga jest pomoći tebi doći do Boga, a ne da budeš zadovoljan s ovom emisijom. Da kažeš simpatično ili nije, zanimljivo ili dosadno. Zato oprez. Tvoje poslanje kao roditelja nije svoje dijete učiniti sretnim. Aha,
što sam rekao, ponovit ću ti. Tvoje prvo poslanje je doći do Boga koji je jedini izvor tvoje sreće. A tu će sreću vidjeti drugi. I tvoje dijete, ma vidjet će odmah, kao što su pogani vidjeli sreću svetoga Pavla da je u Bogu i masovno prilazili kršćanstvu. Jer žele živjeti tu sreću koju on ima. Jer će vidjeti da ta sreća, ta radost, taj mir nije od tebe, nego je od Boga. Jer poznaju tebe, poznaju tvoje slabosti, mane. Tu sreću ti čovjek ne može dati, ali ne može ti ju ni oduzeti. I moje propovjedi, i kateheze, i duhovne obnove, i tečajevi, radio emisije, pastoral uopće, počeli su uspijevati onog trenutka kada sam prestao biti voditelj lunoparka, a postao vođom u nebo. Ti živi Boga i vodi dijete prema nebu, pa će biti sretno. I ti ćeš biti sretan. Vidiš, hrabrost je kraljica svih vrlina, prva od svih. Bez nje ne možeš se vježbati ni u jednoj drugoj kreposti. Jer tvoje dijete, tako i sva djeca, mladi ljudi, vjernici, ne slijede titule, ne slijede zvanja, tvoja uvjeravanja, nego slijede hrabrost. Svećenici ne slijede biskupa, jer je biskup, nego ako je hrabar. Svećenici ni ne slušaju papu jer je papa, nego ako je hrabar. Vjernici ne slušaju svećenika jer je eto njihov župnik svećenik, nego ako je hrabar. Isto tako djeca ne slušaju oca jer je to on njihov otac, nego ukoliko je hrabar. Koga slušaju jer moraju, jer je otac, kako slušaju? Kako će izvršiti ono što trebaju? I konačno, treći alat nakon samopouzdanja i hrabrosti koji ti je potreban jest donošenje odluka. Donošenje odluka je kao jedna kutica, kao ona vrećica, znaš, koja se zatvori, u koju staviš namirnice, zatvoriš je, vakumiraš i onda staviš u frižider. Koja čuva zapravo svježinu. Svježinu tvoje hrabrosti, tvoga samopouzdanja. Jedino tako se možeš posvećivati kao kršćanin. Htio bih s tobom podijeliti svoje 4 životne odluke, a koje su odredile smjer u mojem životu, koje su me formirali, nastojat ću to sažeti u ovo vrijeme koje mi je još ostalo. Prva odluka bila je služba ministra. Piši to slobodno. Nju sam donio sa 24-25 godina. To je vrijeme prvoga dekreta, mandata, u kojem su mi jednostavno povjereni ljudi. Kardinal je rekao, evo, ova župa, ovi vjernici tvoji su. Ja znam, trebam ih dovesti do Boga. Trebam ih posvećivati. Pa kako? Ja nemam iskustvo, nemam ništa. A trebam ih odvesti dalje od mjesta na kojemu sam ja, onako zelen, nikakav. Dovesti ih do mjesta u koje još nisam zakoračio. I kada se nisam osjećao još dovoljno duhovnim, kompetentnim, milosrdnim u ispovjedaonici, nego išao onim što sam učio na fakultetu, jednim zakonodavstvom, kvalifikacijama rješavati njihove probleme u braku, u administraciji, vidio sam jednu svoju nemoć, slabost. Koliko puta se tebi dogodilo, dobio si dijete ili neki posao, osjećao si se da nisi dorastao, nekompetentan. Međutim, u tom trenutku, u toj službi ministra, dopustio sam Bogu da ostvaruje svoj plan s mojim vjernicima, jer je on veći od mojih slabosti. Što ti želim reći? To da kad sam Bogu predao sva svoja ograničenja, manjak znanja o tome kako tebi pomoći u jednoj ispovjedi, nekom konkretnom problemu, Bog ti je tada pomogao, svejedno, jer si mu
ti važan. Važan mu je tvoj odnos sa tvojom ženom, s mužem, ne moje sposobnosti. Zato kada ti odgajaš djecu ili nešto kažeš svom supružniku, a to je ono što se ljudi često žale, veličasni, ne znam što da mu više kažem. Pa ne računaj sa sobom, računaj s Bogom kojemu je stalo do te osobe. I tebi je po razgovoru sa mnom Bog dao neko rješenje, da će tvojoj kćeri sinu. Zato jer ljubi tu osobu, ne jer si ti kompetentan, jer sam ja kompetentan, pun znanja, jer sam ja svet. To je prva sigurnost u kojoj te želimo hrabriti. Ne boj se svojih ograničenja, neznanja, neuspjeha. Samo budi uz tu osobu koju ti je Bog darovao. Budi uz nju. Zato su ti neuspjesi, ponavljam, saveznika, neuspjesi. Druga moja odluka bila je odluka osobnoga rasta. Nju sam donio sa svoje 33 godine. Nakon jedne velike krize u pozivu, u životu, odlučio sam svakog dana, gdje god bio, biti sat vremena pred presvetim, kako bih razvijao snagu za poziv koji mi je Bog povjerio. Znaš zašto sam donio tu odluku? Nije bitno što se događa tebi, nego što se događa u tebi. Nisu svjedočanstva ljudi, pa i moje svjedočanstvo neće biti one koje će te promijeniti. Koliko već propovjedi sam imao, kateheza, i kažem ljudima, pa nemojte paliti svijeću, upalite jednu, nemojte dvije, tri, pokapat ćete. Ponavljam svake godine, i da nije što sam išao blagosloviti, ona pali tri svijeće. Dakle, nećete promijeniti moj govor. Ja ne računam uopće s tim. Nećete promijeniti moje svjedočanstvo. Promijenit ćete samo vjera da ono što čuješ od onoga tko ima utjecaj na tebe, da tvoje srce, kao što je njegovo promijenjeno, može biti i tvoje. Ako čuješ događaj koji ga je promijenio, a ne uđeš ostvarivati to na ispravan način, samo ćeš biti još više frustriran. Moli Boga da ti otkrije tvoj put, tvoje rješenja. Danas sve više svećenika napušta službu, uđu u neku vezu, život s drugom osobom ili se odaju svjetovnim stvarima, postaju puki menadžeri. A imali su poziv. Zašto su napustili svećeništvo? Zašto danas kao nikada nije bilo toliko rastava? A vidiš, u privoli da su se voljeli istinski. Znaš zašto? Zato jer pitanje svećeničkog obećanja pred biskupom ili privole mladenaca pred svećenikom nije pitanje dana ređenja, pitanje dana vjenčanja, nego svakodnevne odluke o vjernosti. Prvi sljedeći dan u kojemu ne obnoviš odluku vjernosti prema ženi, prema svećeništvu, bit će zadnji dan tvog braka, tvog svećeništva. Samo je pitanje dana kada će se to dogoditi naizvan. Ili obnavljaš vjernost u svome srcu i rasteš ili propadaš. Od onoga tko sam bio, od onoga tko sam sada, došao sam samo putem donošenja svakodnevnih odluka o vjernosti. I to je jedan put usamljenosti u mome životu, jer izgubio sam neke prijatelje, izgubio sam neke aktivnosti, odnose koji nisu mogli slijediti tu promjenu. Izgubio sam ljude koji su bili sa mnom zbog interesa, počeli su se udaljavati. Međutim, kako sam se mijenjao, rastao u ljubavi, stekao sam nove prijatelje, nova poznanstva, nove aktivnosti. Ljudi koji nisu spremni mijenjati svoje navike, svoje stavove, izići iz okvira onoga što poznaju, nikad neće moći priznati da su u krivu. I neće početi otkrivati što je ispravno u njihovom životu kako bi počeli rasti. I onda nameću svoja prava, svoja mišljenja drugima, ono što oni smatraju ispravnim. A istovremeno im život postaje neispravan, loš.
I svi su im drugi krivi, svi ih drugi žele otrovati, odvojiti od Boga, od crkve, oni su žrtve, nanose im nepravdu. Međutim, jedini put da otkriješ što je ispravno, pravo, što posvećuje, jest odreći se toga da ti budeš u pravu. Moja treća odluka koju bih s tobom htio podijeliti u okviru ovog trećeg alata je odluka zajedništva. A donio sam ju sa svojih 36 godina. Sad se vi pitate, pa dobro, koliko ti imaš godina? Koji me gledaju sad kažu, pa dobro, pa nisi toliko star. Pričaš ko da imaš 80. Oni koji me ne vide, a slušaju, kažu, možda čovjek ima iskustva, mora da mu je 80 godina. Nismo ga nikad vidjeli uživo. Međutim, ne, imam 37. Dakle, prošle godine, kada sam došao na župu Svetog Josipa Radnika, donio sam upravo ovu odluku. A spomenuo sam ju u prošloj emisiji, a glasi ovako. Moj prvi potez kao župnika po dolasku na župu je da ću pomoći župljanima postići što god oni žele. Ne što ja želim postići s njima. I tek će onda oni meni pomoći ostvariti što god ja poželim i dati mi sve što treba. Kako svećenici često krivo postupaju i supružnici, jer kreću ostvarivati ono što oni žele sami i nikad ne dobiju ono što žele od svog supružnika, od svojih župljana. Nastaje razdor. Kad sam došao do Maslovec u jednu župu kraj Samobora, svoju bivšu župu, krenuo sam ostvarivati što ja želim. I onda sam došao na nož kod mnogih. A nisu ljudi bili krivi i nikad nisu ljudi krivi. Svećenici kad kažu ljudi su krivi, nije istina. Nije istina da se ne da surađivati s njima. Pune lana zanosa, dočekan sam na nezadovoljstvo. Kako to? Zato jer sam se htio prvi uspjeti tim ljestvama, gradio ih, umjesto da sam ih učvršćivao i onda pustio ljude da krenu prvi. Jer sam se ja prvi popeo gore, gledao sam ih s visoka, oholo, i nisam ih znao ljubiti. Njima sam počeo gledati jednu prijetnju za ostvarenje svoje svetosti. I tada sam odlučio najprije graditi ljestve, umjesto da se prvi penjem. I njihov rast i to da postanu sveti bilo mi je važnije od mojega uspjeha. Tek sam tada počeo rasti ja zajedno s njima. I konačno tako sam došao do svoje četvrte odluke. A to je odluka odnosa. A to je, odlučio sam da ću se družiti s ljudima koji me razumiju, koji me istinski vole, kojima je stalo do mene, koji su dragulji mog svećeničkog poslanja, ljudi koji me jednostavno poštuju. Tko su ti ljudi? Samo oni koji te dobro poznaju, pred kojima se ne bojiš bacati svoje biserje, da će ih pogaziti nogama i okrenuti se protiv tebe. Zato ti želim dati jednu poruku za kraj ove emisije. Gubiš vrijeme s onima koji te ne žele upoznati. Niti se trude upoznati te, voljeti te onakvog, onakvu kakva si sada. Jer ako te ne vole sada, kad će te voljeti? Ako te tvoj dečko ne voli kao djevojku, onakvu kakva si sada, vjeruj mi, nećete znati ljubiti u braku kako god postaneš savršena. Nemoj dana, sata gubiti na one koji neprestano uvjetuju tvoju ljubav prema tebi i samo crpe tvoj život. Blokiraju tvoje posvećenje. A to je jedino što ti treba. I nemoj zaboraviti da tvoj istinski rast, uspjeh u životu kao osobe, kao kršćanina, uvijek rađa jalom, zavišću kod nekih od tvojih kolega, suradnika s posla, i koji se taj jal pretvara u jaz između tebe i takve osobe. Ma pusti ih. Na tebi nije da smanjuješ taj jaz
da ga zatrpavaš, da ga niječeš, nego da svoj pogled usmjeriš prema onima koji te istinski vole, koji te ljube, kojima je stalo do tebe, koji dobro poznaju tvoje mane, tvoje slabosti, tvoje grijehe, a ipak te ljube i pokazuju tebi tko si zaista, jer im je istinsko stalo do tebe, toliko da su kadri dotaknuti tvoje srce i uzdići dušu. Dragi slušatelji i gledatelji, dragi prijatelji, iznimno sam radostan što ste bili sa mnom u još jednoj emisiji Pod križem. S vama je bio svećenik Branimir Budinski. Bog vas blagoslovio i bio s vama u vršenju njegovog plana s vašim životom. Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika.